Samo gledajte prav tamo. Čekaj, da samo traje, samo traje. Ne isi znači. Najbolje da nas svi daju ići, ali da nema sjednika. Idemo da ovdje. Jesi sad spremni? Možda. Dobro jutro svima. Znam da sam rekao da se neću obraćati medijima jedno mjesec dana, to planiram i održati. Ovdje sam prije svega da napravim jedan ljudski čin koji ja smatram da je potreban u onom trenutku, nije bio moguć s obzirom da nisam bio u zemlji. Ja se ispričao novinarki Nikolini Lulić i svakoj drugoj osobi koja se možda osjetila povrijeđena, uvrijeđena mojim riječima i načinom mojim na koji sam komunicirao, inače do sada u ovom mandatu. Ja sam svoju lekciju naučio, neke stvari ću u svom životu promijeniti. Ono što ne mogu promijeniti je da ne mogu vratiti vrijeme unazad i navedene riječi ne izgovoriti. Ja znam da mnogi od vas možda neće vjerovati sada ovoj isprici i mojim riječima da se to neće ponoviti. Potpuno vas razumijem. Ne bi bio prvi ni zadnji političar koji je rekao da nešto neće ponoviti i onda za 3, 4, 5, 10 mjeseci ponovi. Ali isto tako ću vas podsjetiti da sam neka obećanja dao i u kampanji koja su se činila nemoguća, neostvariva i nerealna za ovo samo u prvoj godini mandata riješiti i to smo napravili. Tako ovo obećanje je jednako kao i ono da ćemo očistiti Hrvojevu, kao ono da ćemo uvesti reda u grad na istočnu obalu. Ovako nešto iz mojih usta, ja vam garantiram, se neće ponoviti. Isto tako, ako imate ikakva pitanja po pitanju rada gradske uprave ove sjednice, tu je kolega Antonio da odgovori. Ja sam tu, ako imate još ikakvo pitanje u ovom slučaju, jer ne smatram primjerenim sazvati presicu, izaći pred medije i nakon toga pobjeći i odgovarati na vaša pitanja. Vi imate pravo raditi svoj posao, ja ću se truditi da maksimalno olakšam i omogućim dostupnost svih informacija i u konačnici stvaranja sadržaja za vaše medije, informiranje javnosti o radu grada i gradske uprave. Pa evo izvolite. Prije svega moram napomenuti da ja nisam član niti jedne stranke. Ja sam ovim putem ispričavam i gradonačelniku Antoniju, svim vijećnicima gradskog vijeća, kao i svim članovima njegove stranke, što neka moje loše odluke u životu, neki moji loši potezi se vežu uz njih. Apsolutno sam svjestan da ja više nisam aktivist, da ja nisam običan građanin koji im neke obrace ponašanja može koristiti jer su prihvatljivi u narodu. Ja sam sada zamjenik gradonačelnika grada Splita. Toga sam potpuno svjestan i takva stvar se neće ponoviti i neće biti na sramotu našeg grada. Što želite promijeniti? Rekli ste da ćete se promijeniti, u čemu se trebate promijeniti po vama i što kažete na ove tvrdnje i oporbe i dijela građana da je taj vaš prijestup bio dovoljan da odete sa te pozicije koje obnašate? Pa prije svega mislim da moram promijeniti način na kojim komuniciram, prije svega s vašim novinarima. Ja sam ostao u jednom starom modu kada sam bio građanin aktivist, gdje sam ja samo imao jedan vid neformalne komunikacije, moja trenutna funkcija to više ne dozvoljava. To se promijenilo sad momentalno, a i nekakav način na koji javnost komunicira i puno veći političari od mene, potpuno je normalno da rade političke radionice po pitanju i PR-a i komunikacije pred kamerom, komunikacije mimo kamere, tako da ne vjerujem ništa sporno tome što ću kao i svi drugi političari u ovoj zemlji dodatno raditi na svojim komunikacijskim vještinama. Vjerujem da ću i ja raditi. Daj, recimo vaš politički oponent da ste vi u oporbi to napravili, biste li zahtijevali njegovu ostavku? Pa za početak zahtijevao bi ispriku, vjerojatno kao oporba bi za nas tražio i ostavku, mislim da je to nekakav politički diskurs koji je normalan, ali kažem, ja sam se gospođi Lulić, kao što sad radim, već u samom tom razgovoru ispričao i naglasio da mi je žao ako je išta od toga shvatila osoba. Ja se ispričam ponovno i koliko god puta treba ispričat ću se jer mi je stvarno žao. Okay.